Dobar dan i dobrodošli na video lekciju iz filozofije. Ja se zovem Pavel Gregorić, znanstvenik sam na Institutu za filozofiju u Zagrebu i ovdje ćemo govoriti o funkcionalizmu u sklopu izborne tematske cjeline um i tijelo. Kao i obično, uz ovu lekciju trebat će vam olovka i bilježnica, te računalo, tablet ili pametni telefon s pristupom internetu. Zaustavite video kad rješavate zadatke i bilo bi dobro da ih rješavate jedan po jedan kako dolaze u lekciji. Zadatke koje ste riješili pošaljite nastavniku na način na koji ste to prethodno dogovorili. U prošloj lekciji govorili smo o fizikalizmu, stajalištu da um zapravo jest mozak. Odnosno da mentalna stanja nisu ništa drugo nego fizikalna stanja mozga, slično kao što voda nije ništa drugo nego H2O. Fizikalizam je dakle teza o istovjetnosti uma i mozga, odnosno teorija identiteta, kako se to gdje kad naziva u literaturi. Rekli smo da postoji problem s kojim se fizikalizam mora nekako suočiti, a to je problem subjektivnosti svjesnog iskustva, koji smo povezali s Nagelovim pitanjem o tome kako je to biti šišmiš, odnosno problem kvalija, koji smo povezali sa Jacksonovim misaonim eksperimentom o neuroznanstvenici Mariji. Naznačili smo i načine na koje bi fizikalisti mogli odgovoriti na taj izazov. No, postoji još jedan izazov za fizikalizam. Vrlo jednostavno kazano, ako um nije ništa drugo nego mozak, onda ništa što nema mozak ne može imati um. A to nam se ne čini uvjerljivim. Zar gusjenice, koje nemaju mozak, nemaju um? Zar doista ne postoji ništa tako kao što je biti gusjenica? Zar zaista roboti nikad neće imati umove samo zato što nikad neće imati mozgove? Fizikalist će na ovo odgovoriti na sljedeći način. Mačke imaju mačje mozgove, pa stoga mačje umove. Psi imaju pseće mozgove, pa stoga pseće umove itd. Čak i hobotnica koja ima 9 mozgova ima um. A vjerojatno i gusjenica ima um jer ima nekakav živčani sustav s nekakvim centrima unutra. Dakle, um uvijek dolazi sa nekakvim mozgom ili barem nekom sličnom složenom strukturom. I to se čini dosta dobar odgovor. Međutim, pogledajmo što fizikalisti kažu o pojedinim mentalnim stanjima. Naime, rani fizikalisti su tvrdili da je bol kao vrsta mentalnog stanja istovjetna s određenom vrstom fizikalnog stanja. Naime, s aktivacijom takozvanih C vlakana. Bilo bi krasno kad bi to općenito bilo točno, jer onda gdje god vidite aktivnost C vlakana u nečijem tijelu i mozgu, znate da doživljava bol. Drugim riječima, kad bi zaista postojao takav identitet između fizikalnih stanja i mentalnih stanja, onda biste mogli formulirati zakone koji prevode događanja u mozgu u mentalne događaje i obratno. I to je velika nada svih fizikalista, otkriti psihofizikalne zakone. Međutim, što je sa životinjama koje nemaju C vlakna? Zar one ne osjećaju bol? Fizikalist bi govorio da osjećaju, jer imaju neku drugu strukturu u tijelu čija aktivacija je istovjetna s boli, neka D vlakna ili F vlakna. U redu, a što je s drugim vrstama mentalnih stanja? Uzmimo, na primjer, vjerovanja. Vjerovanja čine jednu veliku vrstu mentalnih stanja, pa je pitanje u kojoj se strukturi ona ostvaruju. Negdje u korteksu. Da, ali gdje? Zar uvijek na istom mjestu? Moje vjerovanje da je Pariz glavni grad Francuske i tvoje vjerovanje da je Pariz glavni grad Francuske ostvarena su u različitim neuronskim trasama u tvom i u mom korteksu. Što više, moje vlastito vjerovanje da je Pariz glavni grad Francuske, kad sam na to pomislio prošli mjesec i kad sam na to pomislio danas ujutro, vjerojatno su ostvarena u različitim neuronskim trasama u mojem korteksu. Zato većina filozofa danas prihvaća labavi identitet između mentalnih stanja i fizikalnih stanja mozga. Naime, svako pojedino mentalno stanje ostvareno je u nekom fizikalnom stanju mozga, ali nije moguće reći točno u kojem. Tako da ne možemo otkriti psihofizikalne zakone koji prevode događanja u mozgu u mentalne događaje i obratno. E sad, ako ne možemo pronaći strukture i procese u mozgu za svaku vrstu mentalnog stanja, to uvelike oslabljuje fizikalizam. Jer ako nije moguće točno utvrditi koje mentalno stanje se ostvaruje u kojem fizikalnom procesu, onda nismo daleko došli u razumijevanju uma i mentalnih stanja. Kada sva svojstva vode, na primjer, ne bismo mogli točno povezati sa strukturom i ponašanjem molekule H2O,
ne bismo daleko došli u znanstvenom razumijevanju vode i njezinih svojstava. Sada zaustavite video i uzmite si malo vremena da razmislite i odgovorite na pitanja na ovom slajdu. Ako nije moguće točno utvrditi koje mentalno stanje se ostvaruje u kojem fizikalnom procesu, onda nismo daleko došli u razumijevanju uma i mentalnih stanja. To je kao kada svojstva vode ne bismo mogli točno povezati sa strukturom i ponašanjem molekula H2O. Tada ne bismo mogli reći da imamo znanstveno razumijevanje vode i njenih svojstava. Iako se um i mentalna stanja ostvaruju u vrlo različitim strukturama, poznatima i nepoznatima, čini se da je u temelju pogrešno svoditi razumijevanje uma i mentalnih stanja na razumijevanje tih struktura i procesa. Da bismo shvatili što je um i što su pojedinačne vrste mentalnih stanja, uopće ne moramo gledati u čemu su ostvareni, nego što rade. Naprimjer, ako hoćemo shvatiti što je to bol, krivo je tražiti strukturu u tijelu koja je za to odgovorna. U ljudi će to biti jedna struktura, u hobotnica druga, u gusjenica treća itd. I čak kad bismo otkrili sve milijune različitih struktura u kojima je bol ostvarena u različitih životinja, mi još uvijek ne bismo znali što je točno bol. Ako hoćemo shvatiti što je to bol, moramo znati što bol radi, koja je funkcija boli. A funkcija boli je, recimo, da registrira ozljedu, prekine doticaj s onim što nanosi ozljedu, svrati pažnju na sebe i potakne na otklanjanje ozljede. Bol tako dovodi do uzmicanja, jaukanja, trljanja mjesta ozljede, razmišljanja o tome gdje je flaster ili koga možemo pozvati u pomoć. Svako biće koje se tako ponaša osjeća bol, bez obzira na to u kojoj vrsti materije i kojim procesima je to ostvareno. Ako udarite robota, on uzmakne, pusti zvuk i provjeri razinu oštećenja na svom tijelu. Po ovoj teoriji, taj robot osjeća bol. Naravno, bol se ne javlja sama, nego uvijek u mreži drugih mentalnih stanja, koje uključuju i percepciju, i vjerovanja, i težnje, i ciljeve itd. Dakle, svaka vrsta mentalnog stanja ima neku funkciju u životu i djelovanju biološkog ili umjetnog sustava koji prima nekakve impute, povezuje to s nekim vjerovanjima i ciljevima, što pak dovodi do nekakvog ponašanja tog sustava. Što je onda um prema toj teoriji? Pa um je sveukupnost unutrašnjih stanja tog sustava. Stanja koja posreduju između inputa u vidu nekakvih podražaja i outputa u vidu nekakvog ponašanja. To stajalište u filozofiji uma naziva se funkcionalizam. Danas funkcionalizam ima jako puno pobornika, između ostalog i zato što je to stajalište spojivo s fizikalizmom, neuroznanošću i znanstvenom slikom svijeta. A opet, dopušta da umove mogu imati i roboti i računala i vanzemaljci s potpuno nepoznatim anatomijama. Funkcionalisti vjeruju u višestruku ostvarivost mentalnih stanja, što smatraju snagom svojega stajališta, a ne slabošću, kao što je u slučaju fizikalizma. Zaustavite video i odgovorite na sljedeća pitanja. Objasnite svojim riječima zašto je višestruka ostvarivost slabost fizikalizma. Oslanjajući se na dijagram s funkcionalističkom analizom boli koji ste vidjeli prije nekoliko minuta, napravite svoju funkcionalističku analizu dviju vrsta mentalnih stanja, osjećaja gladi i emocije ljubomore. Razmislite o inputima koji dovode do tih mentalnih stanja, razmislite o drugim mentalnim stanjima s kojima su ta mentalna stanja tipično povezana i o outputima, to jest ponašanjima, do kojih ta mentalna stanja tipično dovode. Prema evolucijskoj teoriji uma, um postoji da organizmu omogući snalaženje u prirodnoj i društvenoj okolini za pronalaženje hrane i reprodukciju. Može li se to smatrati funkcionalističkim stajalištem? Istražite koga se smatra prvim funkcionalistom u povijesti filozofije i zašto se to smatra. No postoje prigovori i funkcionalizmu. Evo jednoga prigovora opet u obliku misanog eksperimenta koji se povezuje s imenom Davida Chalmersa, australskog filozofa koji je obilježio filozofiju uma u posljednjih 30 godina. Zamislimo jedno biće koje je strukturno i istovjetno normalnom živom čovjeku i ponaša se kao normalan čovjek, ali u njemu nema svijesti. To biće je zombi, bez ikakva subjektivnog doživljaja svijeta.
u njemu nema nikog unutra, ili, da se izrazimo negelovski, nema ništa tako kao što je biti taj zombi. Međutim, funkcionalizam bi zombiju ipak morao pripisivati nekakav um i nekakva mentalna stanja, jer zombi reagira na svjetlost. Ima nekakva vjerovanja, recimo da je žrtva pred njim. Ima nekakve želje, recimo da ubije žrtvu i pretvori je u sebi sličnog zombija itd. Drugim riječima, protivnici funkcionalizma će reći da je funkcionalizam odviše darežljivo stajalište. Jer prema tom stajalištu nema bitne razlike između zombija i nas, svjesnih ljudskih bića. I nije stvar samo u tome da funkcionalizam zanemaruje svijest i subjektivnost, nego te značajke uma funkcionalizam ne objašnjava. I pitanje je, može li ih uopće objasniti? Mislim, što bi bila funkcija jednog takvog širokog fenomena kao što je svijest ili kao što je subjektivni karakter naših doživljaja? Sad zaustavite video i razmislite o ovim pitanjima. Sada ćemo kratko obraditi jednu utjecajnu verziju funkcionalizma, a to je komputacijska teorija uma. Prema toj teoriji, pogađate, umovi su poput računala. Kao što znate, računala operiraju simbolima prema isprogramiranim pravilima. Što je tu zanimljivo? Zanimljivo je to što simboli imaju sintaktička svojstva i semantička svojstva. Sintaktička svojstva simbola su formalna obilježja po kojima se jedan simbol razlikuje od drugoga. Naprimjer, sintaktičko svojstvo simbola za posto je da se sastoji od tri dijela, dva kružića odvojena jednom kosom crtom. Semantička svojstva su pak ono što ti simboli znače, na što se oni odnose. U slučaju simbola za posto, to je oznaka za stoti dio nekoga broja. Računala nemaju pojma o semantičkim svojstvima simbola kojima operiraju. Kad na tipkovnici unesemo 1 plus 1 i računalo nam to prikaže na ekranu, ono pojma nema što znači 1 i što znači znak plus. Međutim, dobro isprogramirano računalo može operirati simbolima na način da oni zadržavaju semantička svojstva i da stvaraju nove simbole s odgovarajućim semantičkim svojstvima. Hoću reći, računalo je isprogramirano na način da kad unesemo 1 plus 1, ono nam izbaci broj 2, kao da zna što znači 1 i što znači plus. A ono nema pojma o semantičkim svojstvima tih simbola, nego samo operira njima prema sintaktičkim pravilima. E sad, ima nekih koji smatraju da je računalo samo zgodna analogija za ljudski um, a ima nekih koji smatraju da ljudski um jest računalo, doduše ne digitalno, nego neuronsko računalo, ali ipak računalo. Slično tome bilo je ljudi koji su smatrali da mogu napraviti takve algoritme koji neće biti tek slični umovima, nego će doista biti umovi. A to su ljudi koji su 80. godina 20. stoljeća stvarali istraživačko polje koje se naziva umjetna inteligencija. Ovdje moramo spomenuti američkog filozofa Jerrya Fodora, koji je poznat po svojoj tezi o jeziku misli. Naime, ako su mentalna stanja sa svojim sadržajima simboli, a mišljenje je operiranje tim simbolima, onda mora postojati skup sintaktičkih pravila po kojima se izvode te operacije. Nekakav temeljni operativni sustav našeg uma koji je Fodor nazivao jezikom uma, language of thought. Jezik uma prethodi prirodnim jezicima i zapravo ih omogućuje. Otprilike kao što operativni sustav Windows prethodi i omogućuje i Word, i PowerPoint, i Outlook. Zaustavite video i odgovorite na sljedeća pitanja. Najpoznatiji argument protiv komputacijske teorije uma iznio je američki filozof John Searle. I taj argument je jedan misaoni eksperiment, poznat pod nazivom kineska soba. Taj argument Searle je iznio u svom članku Umovi, mozgovi i programi iz 1980. godine. Searle nas poziva da zamislimo jednu zatvorenu sobu koja ima samo otvor za poruke. U njoj sjedi čovjek koji ne zna kineski jezik, ali koji u sobi ima iscrpna i dobro objašnjena uputstva za postupanje s kineskim simbolima. Izvan sobe se nalaze izvorni govornici kineskog jezika i oni na komadiće papira napišu nešto na kineskom i ubace to kroz otvor.
Recimo da napišu na kineskom: "Dobar dan, kako ste?" Čovjek u sobi uzme poruku, pogleda uputstva što treba nacrtati kad naiđe na tu grupu simbola, nacrta to na papir i vrati kroz otvor govornicima kineskog. Oni uzmu papir i pročitaju na kineskom jeziku: "Ja sam dobro, a kako ste vi?" Kinezi izvan sobe tako razmjenjuju poruke s čovjekom u sobi i uvjereni su da čovjek u sobi odlično govori kineski. A zapravo on ne zna ni jednu jedinu riječ kineskog. Što nam argument kineske sobe pokazuje? Pokazuje nam da se uz pomoć sintaktičkih pravila može operirati simbolima tako da oni simuliraju semantiku. Slijedeći uputstva u sobi, čovjek na skup kineskih simbola odgovara drugim skupom kineskih simbola, ali nema pojma što ti simboli znače. Sve nam hoće poručiti da je tako i s računalima. Ma kako se računala i roboti mogli činiti pametnima, oni nemaju semantiku. Oni samo slijepo operiraju simbolima prema sintaktičkim pravilima isprogramiranima u njihovom softveru. Čini se dakle da je semantika, značenje simbola, nešto posebno, nešto što se može simulirati, ali ne i umjetno stvoriti. Izgleda da samo ljudski umovi mogu simbolima pridati semantička svojstva. Drugim riječima, izgleda da je semantika specifičnost ljudskih umova. I tako smo otkrili još jednu zanimljivu značajku umova, bar onih ljudskih, a to je semantika. Sposobnost da se simbolima, znakovima, riječima i rečenicama prida značenje. Filozofi i danas raspravljaju o tome kako nastaje značenje i može li se ono javiti u neljudskih umova. Zapravo, pitanje značenja je jedno od najvećih još uvijek otvorenih filozofskih pitanja. Sada zaustavite video kako biste odgovorili na sljedeća pitanja. U ovim video lekcijama razmotrili smo tri najznačajnija stajališta o odnosu uma i tijela, a to su dualizam, fizikalizam i funkcionalizam. Vidjeli smo da dualizam objašnjava umove i njihovu svijest polazeći od pretpostavke da su oni nešto sasvim posebno i izdvojeno iz reda prirode. Takvo stajalište, međutim, ne uklapa se dobro u znanstvenu sliku svijeta. Fizikalizam se dobro uklapa u znanstvenu sliku svijeta, ali ima poteškoće sa subjektivnošću uma i posebnim kvalitetama svjesnih iskustava, takozvanim kvalijama. Funkcionalizam se također dobro uklapa u znanstvenu sliku svijeta, ali ima sličnih poteškoća kao i fizikalizam, te mora nekako objasniti funkciju svijesti i kvalija. Komputacijska teorija naposljetku kao jedna atraktivna varijanta funkcionalizma, na kojoj se puno radi posljednjih desetljeća, ima poteškoću sa semantikom. Za kraj napišite kratki esej u kojemu ćete reći koje vam se od obrađenih stajališta o odnosu uma i tijela najviše svidjelo i zašto. Osim prednosti, navedite i poteškoće za to stajalište i kako biste vi odgovorili na te poteškoće. Nadam se da su vam ove lekcije iz izborne teme um i tijelo bile zanimljive i poticajne. Kao što možete sami zaključiti, filozofija uma je jako dinamična i prilično uzbudljiva grana filozofije, povezana s više različitih znanosti, sa neuroznanošću, kognitivnom znanošću, psihologijom, računarstvom i lingvistikom. I na toj razmeđi znanosti ima jako puno posla za buduće filozofe. Do iduće prilike, lijepo vas pozdravljam.